sutra pratiti u Vinkovci ili gdje će se već raditi. Dakle, totalno neustavno. I oko toga taj ministar i njegov premijer rade frku i kažu da je spriječio incident. Ne, dečki, vi ste hodajući incident. Vi. Jutro gledam potrebu RTL-a i ima nema. Inače ne gledam. Kad smo već kod HDZ-a. A moramo. HDZ-a, rovo moramo s HDZ-a. U gradu Karlovcu. Primjer čovjeka koji je postao direktor smetlara čistoće, a da nije imao potvrdu o nekažnjavanju, odnosno o nevođenju kaznenog postupka. Znate kako je nabavio? Dobio je lažnu potvrdu na sudu. Protiv čovjeka se vodi u Karlovcu kazneni postupak. I s obzirom da je Karlovac manji od Pekinga, to svi znaju. Dobio je lažnu potvrdu, dobio je posao. I onda, kad su mediji i zainteresirani otkrili da je to laž, onda se tražilo tko je izdao tu lažnu potvrdu. Pa se nije našlo, jer taj sud je veći od Old Bailey-a u Londonu, a čovjek je i dalje na tom radnom mjestu. To vam govorim zato, što je u 35 firmi, ustanova, što u vlasništvu grada, županije ili države, u Karlovcu, u 35 čelnika, 30 je u HDZ-u, a ovih 5 lažu da nisu. Dakle, to je otmica države. Ja ću vam sad reći kako je bilo u moje vrijeme, vole govoriti o Milanoviću i vladi. Ja ću vam sad neka imena. Hrvoje Vrčić, Danko Vrdoljako, Ivana Kristić, Alan Štimac, Tamara Poljičanin, Tatjana Prenčan, Kolja Poljak. Da govore šta taj imena. To su ravnatelji najvećih bolnica i ustanova u Hrvatskoj i zavoda. Samo je jedan član SDP-a i to Kolja Poljak. Ovi drugi ne da nisu članovi SDP-a, nego su neki bili protukandidati mojim ljudima na izborima kasnije. U Rijeci, u Puli, evo, to je ta razlika. Dakle, gospodo, nismo završili ovu priču. Dakle, onog trena, kada se taj ministar makne i kada se brigade Hrvatske vojske, koji je ponižen i prevaren od njega, vrati u sustav, možemo se početi pretvarati da su oni se dali. Do tada ne možemo. Neki kažu da je trebalo ipak ući kroz zakon, na građana koja kaže da ima to dala posao rezistenciju, baš šta da se svi na tome podjeti? Ja ću se podjeti onako kako mi bude bolja. I to od nedavno radi, kako mi bude bolja, i to preporučam svim građanima, kako ih bude bolja. Jer do prije nekog vremena sam govorio, slušajte te mandate, kako god bili glupi, nelogični, cijepite se. Međutim, ovo je stvarno najobični teror, to nema nikakvog smisla. Dakle, ja pozivam na cijepljenje i na treću dozu cijepiva. Međutim, koji je smisao cijele ove priče? Dakle, ja štitim vas od čega, vi štitite mene od čega. Da ja koji sam cijepljen, a i onako vas mogu ovoga zaraziti, od čega vas u biti štitim? Dakle, koji je smisao svega? Koji je smisao šatora pred bolnicom u Dubrovniku? Vojska će to naravno napraviti. Dolazi zima, dakle nije 2000 da smo ulazili u proljeće, dolazi zima. Šatori su zimi samo za vojnike i to specijalno. Zašto ne nabave kontejnere? Zato što uopće ne koriste glavu. Ako već treba kontejner, ili ih imamo. Nažalost, većina je zarobljena na Baniji i se ne radi ništa, trebali su još biti ispražnjeni. Neko je jučer uspoređivao stav pape Franje, hrvatskih biskupa. Nije to stvar pape Franje ili hrvatskih biskupa i moje mišljenje. Ja mislim svojom glavom. Očito mislimo isto. Cijepite se, ali dosta je više terora. Dakle, to nema nikakvog smisla. I onaj tko je cijepio može zaraziti. Onaj tko je prebolio, neće nikada više dobiti teške ove bolesti. Jer to do sada nije klinički zabilježeno. Ni u Los Angelesu, ni u Zagrebu. Dakle, ako je netko prebolio, ako dobije ponovno, bit će blaži glavom. Nitko nije. Dakle, naprosto to se ne događa, ali prirodni imunitet ja. Zašto te ljude gnjavimo i oni trebaju isto nekakve posebne potvrde o cijepljenju ili dovoljno potvrda samo da si prebolio, evidentirano. Dakle, ja moram reći da u zadnje vrijeme nijedna od tih stvari nije sa ove granice intimidacije. To je sve potpuno besmisleno kao u nekakvom ono grčevitom snu u nekoj noćnoj mori iz koje naprosto ne možeš izaći. Kao u onom filmu u kojem glumi Bill Murray, Beskonačan dan, Never Ending Day. Za svisca. Dakle, svaki dan se budi ponovno isto i događamo se iste stvari, kao i jučer u 11 sati dok se na kraju konačno ne probudi i stvar stane. Dakle, ljudi malo pameti u glavu.
Večeras imam večeru sa kardinalom, neformalno večeru sa kardinalom Pasolinom, on je državni tajnik, on je predsjednik vlade, i sa kardinalom Galagerom, on je ministar vanjskih poslova. U rezidenciji bivšeg ambasadora, sada mog savjetnika, koji je dobar sa njima, što samo govori koja je to klasa ambasadora. Dakle, on je na toj razini kao mali hrvatski ambasador održavao srdečne odnose sa ljudima koji su prvi dobar. Mislim, to zadržava nešto. A sa Pavlom će biti drugodan razgovor od sat vremena i bit će lijepo. Dakle, topovnjača, krivično djelo, namjerno prekršaj zakon koji to zabranjuje, koji ti nameće obavezu da naplatiš. Primjer, kazališta koriste usluge vojske za prijevoz putnika, gledatelja na otoke, plaćaju to. I to ih čamcima prelazi. I sretni su da mogu platiti. Imaš da onda si im napravio uslugu što će to mogu napraviti. To je to. Dakle, a što se tiče pisma koje je hranio, uputio ban, koje sam odmah proslijedio Plenkoviću, koji je cinično i kriminalno neodgovorno rekao da to nije ništa ozbiljno, ja kažem to je užasno ozbiljno. Ugrožava se sustav. Ovi mornari danas koji su bili na brodu, mislim na brodu, neće dobiti naknadu i dnevnu zbogu za ovo, mada su išli na put na temelju legalne zapovjedi i moj naknadu. A zato, tužit će naprosto ministar se ponaša kao kriminalac. Dakle, zabranio je ljudima koji rade u financijama, to je njegova moć. To je tamo gdje je novac, tamo su HDZ-ovci. Dakle, da potpuno nelegalno, kao da vama nekome isplati plaću, to je kazneno djelo. Dakle, to su ljudi koji rade za male novce, maltretira ih se, opet se radi sve preko leđa ljudi koji su niži u hijerarhiji, dakle, kukavički, lopovski. Šta je sljedeće? Znači, zapaliti ministarstvo kao herostat. Afroditi hram. Što je sljedeće? Maknite nam prsoče. Dosta. Kad završi. Nema tu nikakve ove situacije. Šta, ja svoj, on svoj. To je isto. Ja kršim zakon, on kršim zakon. Ili ne kršim jedan. Imam posla sa lopom. Ali vam je to jasno. Sa nasilnicima koji to rade zato što sada mogu. I nećeš manje. Pa sad ti prije utakmice, jeste li uzbuđeni? Jesam. Uzbuđen sam ne zbog same utakmice, pa je velika stvar, nego više zbog ambijenta. Nisam doživio djetinjstvo. Bio sam u djetinjstvu zadnji put na polju, kad je bio pun, mlad sam bio, a kad je stadion bio praktički otvoren, ali još ne otvoren, završni radovi 79. pred mediteranske igre, onda sam s roditeljima došao u Sinj, prošao kraj Trogira i Kaštela, vidio stadion preko Kaštelanskog zaljeva i sutra ujutro izmaltretirao oca da me vodi u Split iz Sinja, gdje smo tek došli, i da preko poznatih s Kataretika dođem i da vidim kako to izgleda. Dakle, i htio sam osa spavati u stadionu iz Keva, ali nisam želio. Mislim da bi polje trebalo preurediti tako da se sluša konzervatore, ali ne da konzervatori maltretiraju investitora, dakle, mi nismo sirotinja, to je 100 puta trebalo biti gotovo, uvijek su neke birokratske gluposti, dakle, taj stadion je ne samo kulturni spomenik, spomenik arhitekture, nego on prekrasno mjesto za nogu. I bez obzira što ima atletsku stazu, njegova pozicija, položaj je naprosto ono, ljepota Damac je lobao, ali ne šlije. HDZ, dakle, oteta država. U moje vrijeme sustav su vodili i stranački ljudi, ali kao što vidite na primjeru bolnica, dakle ono, majke i odite za domitelje i stranačke grebatore, niko iz SDP-a osim jednog starijeg doktora u Splitu. I to na pritisak nekih ljudi iz Splita. I nije bio dobar čovjek, ali nije baš bio menadžer, da se ne uvrijedi, i to mi je bilo na kraju žao što sam dopustio. 35 HDZ-ovaca, 35 firmi u Karlovcu, sve HDZ. Eto, to je, šta da vam kažem? Srećom nema ih ovdje, na Šolti. Doviđenja. Ja bih te postala
Sad da se pričamo.